U knjizi se naravno radi o Rijeci. Radi se o Rijeci za vrijeme Danuncijeve okupacije 1919. do 1921. što nam je eto jedna tema koja je dosta okupirala ovu godinu i Rijeku, s obzirom da je 100 godina od tih događanja. Tako da je eto i povod za objavu ove knjige bila upravo ta 100-godišnjica i zapravo jedna rekapitulacija, prepričavanje tih događaja koji su bili vrlo intenzivni i Rijeku stavili, da tako kažem, u prvi plan svjetske povijesti u to doba. Knjiga se jako dugo stvara i knjiga je zapravo nastala kao jezgra još prije 10 godina kada sam započela istraživanje vezano uz izložbu Danuncije Božić 1920. Tada je nastao i katalog, a onda smo za ovu godinu htjeli napraviti prošireno izdanje i izdanje na engleskom jeziku, tako da je dodatna vrijednost ove knjige što je dvojezična. Programi koji su, odnosno proizvodi koji nastanu u sklopu Europske prijestolnice kulture, vezani su uz ono što, kako se Rijeka želi predstaviti i što zapravo želi komunicirati kao dio svoje kulture. Iz toga je doista i zajamčena promocija, ali je i dodatni zahtjev da to bude kvalitetan rad. Knjiga je zasnovana na dakle, ima metodologiju znanstvenog rada, međutim, pisana je tako da bude zapravo dostupna široj publici, da se lako jednostavno čita, a opet postoji taj jedan znanstveni aparat, odnosno bilješke koje dopuštaju čitatelju daljnje istraživanje. Kako ova tema još uvijek i nakon 100 godina izaziva polemike i vrlo žučne reakcije, naprosto pojavila se potreba, a kako hrvatska historiografija je tu zapravo puna rupa i nije reagirala kad je trebala, pojavila se potreba u ovom gradu da se na neki način obradi ta tema. Mislim da smo to u suradnji sa institucijama, Pomorskim i povijesnim muzejom i EPK napravili dobro. Mislim da je ovo jedan dobar uvod u sljedeće projekte, u sljedeće teme, jer je ta tema vrlo, vrlo zahvalna za proučavanje. U Italiji svake godine izađe nekoliko knjiga o Danunciju i tom razdoblju, tako da mislim da je ovo ne samo naš nekakav odgovor na ono što se objavljuje s druge strane granice, nego i poziv na dijalog o toj temi koja će sasvim sigurno biti aktualna i narednih 16 mjeseci, odnosno 12, koliko je Danuncio bio u ovom gradu prije 100 godina, nego i u budućim desetljećima. Napokon, mislim da imamo dovoljno snage, dovoljno povjesničara, medijskih djelatnika koji mogu sa raznih strana dopunjavati i ovu knjigu. Ovo nije kraj, ovo nije konačno. Ja znam da se upravo sada rade još dvije bitne knjige koje se tiču ove teme i napokon sretan sam što smo nakon toliko godina reagirali i što valja očekivati još zanimljivih proizvoda oko ove teme.